Bilo bi divno kada bi se ove radionice održavale za vrijeme svih školskih praznika, a ljeti bar 14 dana. Najljepše je što se na kraju sve pretvori u jednu zemlju. Veseli me i veliki broj ljudi koji dođu to pogledati. Nemojte nikada stati, samo nastavite da bar jedan tjedan u godini sanjamo. Ovo je samo dio poruka zabilježenih na forumima različitih internet portala koji su objavili razmišljanja o netom održanoj zemlji bez granica, koja je pod motom Sanjam šesti put održana u Osijeku u organizaciji Udruge za rad s mladima Breza, čijih je desetak entuzijasta i zaljubljenika cijele godine pripremalo ovaj fascinantan događaj u kome je sudjelovalo blizu 2000 djece, njihovih učitelja i pedagoga, kao i 50 umjetnika iz različitih država. U pripremi je sudjelovalo jezgro od 7 ljudi sa u proširenom sastavu, možda još nekih 6 pomagača ozbiljnih. Tu su i volonteri, tu su razni ljudi koji su, ali definitivno mislim da on nosi 10 osoba. Već sat vremena prije najavljenog početka ispred vodenih vrata drevne Osječke tvrđe, gdje je bio izgrađen Snovograd, počeli su se okupljati brojni znatiželjnici. Uz pomoć malih novinara, polaznika jedne od 37 radionica ovogodišnje Zemlje bez granica, Snovograd su otvorili osječki gradonačelnik Krešimir Bubalo i voditeljica čitavog projekta Suzana Vargović. Rijeka ljudi potom je kroz vodena vrata krenula vidjeti što su to sve mali i veliki kreativci napravili i naučili u svojim radionicama tijekom proteklog tjedna. Obilazak Snovograda, smještenog duž nekoliko ulica tvrđe, potrajao je 2,5 sata, a preko 5000 posjetitelja zastajkivalo je ispred svake radionice. Valovi sreće, snova, pjesme i plesa, obasjani reflektorima i svijećama, stvorili su jedan veliki lijepi san za kojeg su mnogi poželjeli da potraje što duže. Ležaljke za snove, plesni trbušići, čarobna odjeća, pjevačka putovnica, japanski ples, ritmovi bubnjeva, snovi na tijelu, djevine pomagačice, glazbena družionica putujućih snova, nakit Snovograda, kafić kod Anđela i restoran Mljac Mljac samo su neke od radionica čiji su polaznici prikazivali svoje vještine. Sljedeće godine u Snovogradu će živjeti ljudi. Sljedeća godina nosi naziv Ljudi. Upravo tako. Iako je ovogodišnja Zemlja bez granica tek zatvorila svoja vrata, entuzijasti iz Breze već razmišljaju o sedmoj Zemlji bez granica.